mojih pripadnika. Ja evo, vraćamo se kući svojoj. To su misli naših generala. Patnja, muka, bez muke i patnje i žrtve nema ni države. Hvala vam. Možda ako neko u ime Bijelog Vira, sela naša. Zabranjeno, nikome nije zapovjeđeno da bude. Da, jasno. Vidjeli smo zapravo i po trgovima da... Evo, svi smo sada radosni i veseli, koliko istine, ne znam, u daljini vidimo zrakoplov Vlade Republike Hrvatske, mogao je to biti i normalnim zrakoplovom, redovitom linijom, nije problem, naša Anta se ne bi ni bunio. Sve je to bilo dostojanstveno. Vraćamo se plecu, čekamo. I za mene vidite gdje će zapravo doći Challenger Vlade Republike Hrvatske, tu su turopoljski banderi i folklorna grupa iz Turopolja, doček je pripremio grad Velika Gorica. Ne znam je li kolega snimatelj može kameru krenuti u desno, tamo uz rub spise slijetanje zrakoplova u kojem su generali Gotovina i Markač, čekaju predsjednik Hrvatske Vlade Zoran Milanović i predsjednik Hrvatskog sabora. Bez obzira tko je pomogao, hvala mu. Ispred zračne luke čeka otprilike 1000 građana. Toga, dakle, nakon tiže naš Ante. Bana Josipa Jelačića, tiže naš i vaš Ante. Zrakoplov je u katedralu na Kaptolu, tamo će ima čekati kardinal Bozanić i uleti u katedralu koja će biti služena sveta misija. Napokon, bez straha sjećeš u svoju zemlju državu Hrvatsku od danas. Hvala. Za razbitu podobu za izgled. Riječ je samo o stručnoj ekspertizi. Naravno, sam je vrh. Dobro, vidimo u ovome trenutku. Kongres se američkog predsjednika. I kroz te analize smo u stvari došli do istih zapisa. Evo, dragi moji, na profesionalan koji ovo gledate, možete vidjeti kako je inače život okrutan. Ili ste na vrhu, ili ste na dnu. Nažalost, sredine nema. A bez sredine nema ni života. Evo ga. Pozdraviti se s visokim uzvanicima. Rekao sam. Veliki je ovo dan. Bili su, osim njih osobno, skinuti na samo dnu, teško je bilo obraniti državu Hrvatsku. Predsjednik sudskog vijeća, žalbenog sudskog vijeća u Hagu. Još teže poništio je sve insinuacije o zločinačkim otpadu, o prekomjernom granatiranju na vrhu. I svim navodima optužnice. Prestoji nam borba za sredinu. Pripremio se crveni tepih, očito. Sredina je najbitnija. Da, građani Republike Hrvatske, svi oni koji žele živjeti i vole Republiku Hrvatsku, budu sretni. Ne samo zato što je general Gotovina i Markač slobodni, što su zaslužni za sve to, nego da im bude lijepo u toj njihovoj domovini, odnosno državi u kojoj bi prebivali. Dakle, imamo treću, treći stupanj, borbu za srednji povratak srednjih staža u Republiku Hrvatsku, inače nam se ne piše dobro. Evo, to bi bilo otprilike. Ante Gotovina izlazi iz državnog zrakoplova. Molim lijepo, jedan pozdrav gospodine generale za Bijeli Vir. Selo moje malo. Hvala lijepo. Još jedan put. Vlade Markač, ministar obrane, ministar branitelja, a iza njih. Evo, lijepi pozdrav svima skupa. Naravno tu je i prijatelj od obitelji Gotovina. Gospodina Majčice koji vam je pokušao dio radosti i veselja Slobodne Republike Hrvatske dočarati ovom malom nesebičnom snimkom. Ćao, čao, lipi moji, nastavljamo dalje.
pozdravljam vas, majčina. Tako je, vjerojatno ćete sada još pozdraviti sa okupljenim ljudima.